Psihologinja ujedno i članica Centra za psihološku podršku Sensus Arnela Memić istakla je da prema statističkim podacima više od 40% djece ne zna kako da uči na pravi način. Upravo to je bio razlog zbog kojeg su članice ovog centra odlučile da organizuju ovu radionicu. Radionica se zove Nauči učiti i naš cilj jeste da pomognemo studentima i srednjoškolcima također da pronađu svoj vlastiti stil učenja i da vide koje su to neke tehnike koje mogu biti korisne i koje mogu olakšati taj proces učenja. Koliko je zapravo problem nepravilnog učenja zastupljen na ovom području, Memić ističe brojku zainteresovanih učenika i studenata za ovom radionicom. Danas ćemo držati dvodnevnu radionicu. Ova radionica koju dosta prilagođavamo. Prije smo je održavali također, bio je program ili dvodnevne ili trodnevne radionice, zavisno. Danas ćemo održati radionicu u trajanju 3 sata. Imamo 15 prijavljenih učesnika. Nažalost, iako je bilo još prijava, nismo mogli sve da primimo, čisto zbog toga jer je takav koncept radionice gdje ćemo se više posvetiti individualno svakom učesniku. Članice udruženja smatraju da će znanje koje učenici i studenti steknu putem ove radionice moći primijeniti u svom budućem školovanju. Ja stvarno očekujem da će im biti korisno, da će dobiti neke konkretne alate i da će kroz praktične vježbe usvojiti neke nove vještine koje do sada nisu imali i koje će moći iskoristiti u svom budućem školovanju. Iz centra Sensus navode kako planiraju u narednom periodu održati iste ili slične aktivnosti u skladu sa potrebama učenika i studenata. Pored ove teme, Sensus je održao brojne radionice koje se bave između ostalih psihoterapijskim radom, prevencijom nasilja, kao i mnogobrojne teme za učenike, roditelje, ali i sve ostale građane Mostara i šire.